Mandatno-imunitetno povjerenstvo ukinulo je jednoglasno saborski imunitet zastupnicima Barišiću i Grgiću. Na taj se način otvorila pravna mogućnost da se protiv njih pokrene kazneni postupak te da ih se liši slobode, odnosno da im se odredi istražni zatvor. Sve to trebalo bi se potvrditi sutra na plenumu Hrvatskoga sabora. Ova uhićenja počela su jutro s uhićenjem Dragana Kovačevića, koji je predsjednik uprave JANAF-a. Njegov odvjetnik rekao je da ga se tereti zbog trgovine utjecajem. DORH se također oglasio, rekao je da se vrši pretresi na više lokacija te da se sumnjiči na više osoba da su trgovale utjecajem, davale mito i primale mito te zlorabili svoje pozicije i ovlasti. Neslužbeno predsjednik uprave JANAF-a primio je milijunsko mito od vlasnika jedne Ivanić gradske tvrtke, a Barišić kao gradonačelnik Velike Gorice, odnosno Grgić kao gradonačelnik Nove Gradiške, navodno su pogodovali na javnim natječajima da ta tvrtka dobije poslove u njihovim gradovima. Bile su mnoge reakcije na ova uhićenja, od premijera koji je rekao da daje punu podršku borbi protiv korupcije do oporbenih zastupnika koji su osudili tu korupciju.